kandidata iz reda srpskog naroda za potpredsjednika. Time smo mi otvorili put za konstituiranje vlasti kompletne u federaciji, a uporedo s tim i za vijeće ministara na državnoj razini. Slavni sarajevski kantautor Kemal Monteno je preminuo danas na zagrebačkoj klinici Rebro, gdje mu je bila izvršena transplantacija bubrega. Izvođač mnogih nezaboravnih pjesama umro je u 66. godini. U večerašnjem Vox Populiju Mimo govori o Kemalu Montenu. Mimo, izvoli. Hvala vam lijepa, poštovanje, dragi gledalci. Nekoliko mjeseci unazad vraćam film. Lijepo vrijeme u Sarajevu, nešto poslije 5 sati vraćam se s OBN-a i žurim, pošto roditeljski sastanak počinje za 20 minuta. U jednoj bašti sarajevskih kafića sjedi lijepo, dobro društvo. Hanka, Hald, još neka Raja i Kema. Na prvi pogled dobro izgledao. Nije dijalizni proces učinio svoje, pa mu ni lice nije imalo ono čudnu žutu boju koju imaju ta Raja koja se bore za život zajedno s aparatom hemodijaliznim. I da hoćeš, ne možeš proći, a da te ne primijete ili da ih ignorišeš, nema baš nikakve šanse. I nije, Boga mi nije neka patetika, ali taj je uvijek Kemin osmijeh te razoružao da se ne znam kako loše volje i vratite u dionicu koja se zove Ne gine ti dobra provala, Kemina. I nisam li prišao stolu, a već mi dobacuje Kemica. Ako misliš da te neću stići, prevario si se, prijatelju, reče mi, a mislio je na činjenicu da sam ja spotakao transplantaciju, a da on čeka da se pojavi bubreg koji će njemu, Kemu, dakle, vratiti u životnu normalu. I odmah ide pitanje, bogat, jesi li došao Tobe, jesi li prestao navijat za želju? Okorili pitar, navijat Sarajeva, kako se to ovdješnjem žargonu reče, i kaže, onako dok još nisam ni sjeo par folova, koji njih, anamone, navijače bordo boje stavlja u poziciju da su iznad nas, ovih plave boje. Htjedo mu reći, kako sam zbog njega zavolio pjesmu Sarajevo ljubav moja, koja u navijačkim prepucavanjima dobi kontekst drugačiji od onog za što je napravljena. Ali ugrizo se za jezik, gdje ćeš njima to priznat. Pogleda me Kemu, mahnu rukom, ja se sagije, reče mi, upita me onako polu šapatom. Boga ti, kako si? Kako ide to kad se transplantiraš? Piješ li šta? Jedeš? Može li se? Izvali odgovor koji Kemu nemalo nasmija. Rekoh mu, Kemice uzmute, uspavaju, u glavi novi, zavrnu dvije šelne i gotov remont. Popiješ li šta? A popijem Kemice. Pobudalio bih da ne popijem. Budala si, čim navijaš za one, dobaci halt. Malo ljudi moji, nakon toga stiže vijest iz Zagreba da je Kemica otišao na remont i da će sve biti u redu. To mogu shvatiti oni koji nisu tako što, hvala Bogu, prošli. Ali znam kako je to, znam šta je u glavi, znam strahove, znam želje, znam radost koja ti ide kad se probudiš remontovan. Znam, bio sam s njim, znam, prošli smo isto. Kako mi je drago bilo, teško je pisati, gotovo nemoguće riječima. I onda jutros ja više otišao Kemu. Nije mogao više, previše se toga skupilo, Bože dragi. A toliko se toga skupljalo, toliko toga si preskočio. I nekako mi nemam pojma zašto pade na pamet ratna neka godina, pansion Monik u Sarajevu i priča oko pjesme da ti roknu samo dvije. Bili Fazla, bila neka Raja, Kemo, bio ja s njima. A mala sam Raja u to vrijeme bio za njih. Bilo mi golemo što sjedim s njima. Bilo mi ogromno što slušam kako se sav jad rata i ljudske gluposti pretvara u pjesmu koju imaš istetoviranu nakon svega toga na srcu. I mislio sam da ćeš doći takav remontoma da popijemo ono nešto. Ali ne da nam ovaj život blentavi da još malo uživaš. Ali nećeš nam pobjeći, Kemice, svi ćemo mi kod tebe, kad tad. Jer nisi čovjek koji šatrira, koji folira, nego smo samo malo promijenili uloge, Kemice. Ti si tad ganjao mene zbog remonta da se izjednačimo. Sad je do mene da te stižem. I nije nam dobro što nam javiš je to jutros, nije nam nimalo dobro. Kemice, pozdravi Daču, vidimo se negdje gore, gdje će nam se sve samo kazati. Vraćamo se obje info. Hvala Mimo. U nastavku Svijet. Najmanje 9 osoba je ranjeno u napadu nožem u autobusu javnog prijevoza u Tel Avivu, a policija je ubila napadača. 9 osoba u autobusu javnog prijevoza ranjeno je u napadu nožem, a napadača je ubila policija. Napadač je nasumično počeo da ubada putnika u autobusu nožem, među povrijeđenima i vozač autobusa. Nakon što je izvršio napade, napadač se dao u bijeg. Policijska kontrola je bila u blizini kada je primijetila kako autobus krivuda cestom, a nakon toga i napadača kako bježi. Zatim su mu upucali u noge, nanijevši mu lake tjelesne povrede, te su ga uhapsili. Glasnogovornik izraelske policije kazao je da je napadač sa zapadne obale i da je u Izrael ušao ilegalno.
policija napad tretira kao teroristički čin. Izraelska nacionalna policija i njene specijalne jedinice zajedno su odgovorile na ovaj teroristički napad koji se desio u Tel Avivu u autobusu. U napadu je ranjeno 9 Izraelaca, od toga 4 se nalaze u teškom stanju i hitno su prebačeni u bolnicu, a 5 preostalih je zadobilo lakše tjelesne povrede. Terorist je pokušao pobjeći sa lica mjesta, ali ga je policija uhapsila. Lakše je ranjenu nogu i sada se nalazi u pritvoru. Pomno motrimo na sigurnost u Tel Avivu, još uvijek pretražujemo područje kako bismo bili sigurni da nema još terorista u ovom dijelu. Glasnogovornik Hamasa je kazao da je ovo osveta na izraelske napade u svetim muslimanskim mjestima. Ono što se desilo u Tel Avivu je odgovor na izraelski terorizam protiv našeg naroda na svetim mjestima. Izrael neprestano vrši zločine, na što međunarodna zajednica zatvara oči. Zbog toga štitimo naše ljudsko pravo na odbranu svim mogućim sredstvima protiv izraelskog terorizma. Reakcija je uslijedila i s druge strane. Mark Regev je kazao da je upravo ovaj napad dokaz da je Hamas teroristička organizacija. Hamas, koji je Abbasov partner u Palestinskom paktu, je preuzeo odgovornost za jutrošnji teroristički čin, a učinivši to, Hamas je još jednom pokazao o kako brutalnoj terorističkoj organizaciji je riječ. Napad se desio u blizini mosta Mariv, u jednom od najprometnijih dijelova Tel Aviva, gdje policija trenutno provodi pojačane mjere sigurnosti. Uz nezapamćene mjere sigurnosti u švicarskom Davosu danas počinje 45. svjetski ekonomski forum. Ovogodišnjem forumu, koji će trajati od 21. do 24. januara, prisustvovaće visoki zvaničnici i lideri iz više od 40 zemalja svijeta. Na svjetskom ekonomskom forumu, koji se ove godine održava pod zajedničkim nazivom Novi globalni uvjeti, učešće će uzeti oko 2500 predstavnika iz više od 100 zemalja. Na sesijama će biti govora i o dešavanjima na Bliskom istoku i Ukrajini. Tokom 3 dana foruma bit će održani panel u vezi sa vjerskom netrpeljivošću i islamofobijom. Švicarske vlasti su odobrile da tokom trodnevnog foruma bude angažovano 4500 vojnika, među kojima će 3000 biti direktno zaduženo za sigurnost učesnika foruma. Davos iz zraka nadzire i nekoliko policijskih helikoptera, a sigurnosne kamere i snajperisti su postavljeni na skoro svim višim zgradama. Turski premijer Ahmed Davutoğlu će učestvovati na ovogodišnjem forumu u Davosu. Davutoğlu-ova posjeta Davosu će biti prva nakon što je predsjednik Turske Erdoğan 2009. godine ostao upamćen po napuštanju foruma i duelu One Minute sa izraelskim predsjednikom Šimonom Perezom. Davutoğlu će na forumu učestvovati u svojstvu predsjedavajućeg zemalja G20. A u petak naši rukometaši igraju utakmicu protiv Hrvatske. A ovaj susret pomno će pratiti Ankica i Ante Karačić, koji imaju 3 sina reprezentativca, i to u 2 sporta. Uzorna mostarska sportska porodica jedina je na planeti u kojoj na svjetskom prvenstvu za rukometaše, koje se igra u Kataru, nastupaju braća Ivan i Igor, i to u različitim nacionalnim timovima. Stari Ivan, reprezentativac Bosne i Hercegovine, u petak u 5. kolu grupe B igrat će protiv Igora, člana selekcije Hrvatske. Ja ne znam kako ću to preživjeti. Već sam jednom gledala u Banja Luci kad su igrali skupa. To mi je bilo najgore u životu. A sad, ne znam, a navijat ću za oba dvojicu. Bože moj, ne znam, nek bolji pobjedi. Samo ne daj Bože im povreda. Ja ću to prvi put u životu gledati, tako da ne znam kako se ponašati. Srce se podijeliti ne može, a neka ne bude ozljeda, nek pobjede bolji. A ne, ne, što mi je Gogo mali rekao, nek bude X, pa i nek bude onako da obede reprezentacije idu u drugi krug. Evo, Hrvatska već obezbijedila, nadam se da će i Bosna i Hercegovina. Najmlađi reprezentativac u domu Karačića je 18-godišnji Goran, golman Hrvatskog sportskog kluba Zrinski i juniorske fudbalske selekcije Bosne i Hercegovine. Pomno prati svaki korak braće na svjetskom prvenstvu u Kataru. Nije dvojica, ne mogu mjeriti nikako. Stvarno, sada ne znam kada budu igrali jedan pro drugog, kako će to biti, šta će biti, jer to do posljednjeg momenta se ne zna. Pa sada nek pobjedi bolji, šta, ali ja najviše voli X. Jedina koja nema dilemu u porodici Karačić za koga navijati u petak je Ivanova supruga Ineta. Ne smijem reći, ali evo moram, za BiH. Dobro. Stoji, ostaje snimljeno.
Ineta se posebno pripremila za navijanje u petak. Nalakirala je nokte u bojama zastave Bosne i Hercegovine, dok je u čast Igora na prstu lijeve ruke nalakirala i šahovnicu. To je priprema bila i moja djevojčica isto od 7 godina ima iste identične. To smo se dogovarali, mislili smo i s majicama i dresovima, ali nismo našli. Otac Ante je izuzetno ponosan na svoje sinove, a kako i ne bi bio. A to je sve išlo svojim nekim putem od samih početaka, kad Ivan počeo trenirati sa neke 11-12 godina rukomet. Njegov mlađi brat Igor, koji je 3 godine mlađi od njega, vidio je tu ozbiljnost u njemu, svi sportova i on izabrao rukomet da prati brata. I on je uvijek govorio da je njemu Ivan uzor u svemu. Kada je hrana u pitanju, Igor je u djetinjstvu bio izbirljiviji, kaže mama Ankica. Nemam dileme. Igor je problematični bio u jel. Ivan je jeo sve, a Igor je ono izbirljiv. Ovih dana porodica komunicira sa braćom putem Skype-a, koji su po onome što se moglo vidjeti izuzetno raspoloženi i spremno dočekuju susret u petak. Ne smijem to izjaviti. I za kraj ćemo o vremenu. Sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom. U jutarnjim satima slaba kiša se očekuje mjestimično u većem dijelu zemlje, u ostatku dana uglavnom u južnim i zapadnim područjima. Po kotlinama i uz riječne tokove moguće je magla ili niska oblačnost, vjetar slab do umjeren južnog i jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 0 do 6, na jugu do 9, a najviša dnevna od 6 do 13 stepeni. Završena je utakmica između rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine i Tunisa sa rezultatom od 27-24 za Tunis. Opširnije u sportskom bloku koji slijedi nakon nas, u kojem će se direktno iz Katara javiti kolega Adis Hačić. Hvala za pažnju i doviđenja.